Poštovani gledatelji Max Sport televizije, dobar vam dan i lijepan pozdrav iz Varaždina pred početak treće utakmice 14. kola Supersport HNL-a između domaćeg Varaždina i gostiju iz Osijeka. Sastav Varaždina na vratima je Zelenika, u posljednjoj liniji 3 stopera Jelenić, Ba i Stolnik, bekovi su Kolarić i Jozo Stanić, u vezi Puclin, Teklić i Elezi, prema naprijed Posavec u nekoj ulozi lutajuće polušpice, dok je u špici Fran Brodić. Evo nam i grafičkog prikaza današnje sudačke ekipe. Spomenuli smo Ivana Bebeka, u VAR sobi su Duje Strukan kao VAR sudac te Alen Jakšić kao asistent VAR suca. Za Osijek nastupa istih 11 kao i u posljednje 3 prvenstvene utakmice. Zaista smo već ovaj sastav naučili na pamet, ali možemo ga ponoviti. Ivušić na vratima, stoperi Čeberko, Žaper, Barišić, bekovi Leovac, Gržan, u vezi Jugović, Nejaš, Mić ispred njih, Klein, Heišler i Caktaš, u špici Dion, Drena, Beljo. Caktaš ubacio za Klein Heišlera, 1-0 vodi Osijek. 18. minuta, šuljao se mađarski reprezentativac oko Zelenike i uspio se iskrasti za vodstvo Osijeka 0-1. Leovac vraća do Klein Heišlera. To su njegove pozicije. Lomi Klein Heišler, udarac Klein Heišlera, pokraj gola. 27. minuta. Pa Brodić ostavlja za Elezija, stiže Kolarić. Elezi daje za Kolarića, Kolarić i Gržan. Gržan ima ruke na leđima, Kolarić je prošao pokraj Gržana, 1-1. Uspio se vratiti Varaždin, pogodio je Ivan Posavec. Dugačak zalet Teklića, lijeva noga Teklića u živi zid, pa Posavec, prazna su vrata, 2-1 Varaždin. 2-1 Varaždin, strijelac Agon Elezi, ekspresan preokret u samo nekoliko minuta. Teklić! Pogodak sezone! Kapa dolje, majstore. Pa nova prilika za domaće, odlazi ovo iznad gola. Pucao je Ivan Posavec. A danas veliku utakmicu igra Puclin. Puclin daje za Stanića, Stanić povratna lopta za Teklića. Teklić na svojoj poziciji, brani Ivušić. Brani Ivušić u 53. minuti. Lončar uspio dobaciti do Belje, prilika za udarac ruba kaznenog prostora, ipak se lopta odbila do Gržana i to je kazneni udarac za Osijek. 58. minuta. Bebek bez sekunde razmišljenja, odnosno predomišljaja, odmah je pokazao na bijelu točku. Zaleđe na kraju. I već je tu na rubu kaznenog prostora. Stolnik, povratna lopta prema Eleziju. Eleziju, udarac pokraj gola. Evo prilika za kontranapad Varaždinaca. Teklić i Brodić. Teklić prolazi kroz sredinu. Teklić još uvijek od lopte. Ostavit će Teklić i to će biti greda Posavca. Pa novi pokušaj pokraj gola.
Brodić prepustio Eleziju. Pa Brodić daleko metan pokušaj, 4-1, Fran Brodić. Očito se pregledava i ovaj prekršaj Brodića. Potencijalni prekršaj, da ne bi bilo. A Bebek je donio sljedeću odluku. Bebek je sudio prekršaj, ništa od pogotka Brodića. Dakle, imat ćemo, već sada znamo, najmanje 6 minuta sučevog dodatka. Hiroš daje za Čeberka. Čeberko, prazna su vrata, ali nema pogotka Osijeka. Hiroš desnom nogom na prvu vratnicu. Proslijeđeno na drugu i to je otišlo pokraj gola na kraju. Dok je Stanić napravio pravi dar-mar na desnoj strani. Stanić još uvijek od lopte. Stanić, prazna su vrata. 4-1. Sada je sve čisto, strijelac Niko Domjanić. Bebek sudio kraj, a Varaždin stigao do uvjerljive pobjede. Na kraju Varaždin 4, Osijek 1. Yeah, of course it's not nice. It's always more nice if you win, but today we must be honest and tell that Varaždin was much better than we in all situations. They deserve it much more. They play with big ambition, with big heart, with big energy. They give us big fight. And we were not good enough, and so maybe the result is a little bit too high, but in the end they deserve the win totally, and we must tell today congratulations for Varaždin and go home and work for the next game. Sve ono što smo se dogovorili su ispoštovali, znali smo da je Osijek ekipa koja je najbolje u formi, zadnji utakmica 5 pobjeda, ali se nismo bojali, vidjeli ste od početka, početku nas je Osijek, znali smo da nas bude visoko napao, ali nismo se bojali, izlazili smo kroz posjede i sve je bilo dobro, ali opet poklonimo protivniku pogodak iz prekida, nažalost jako slabo te prekide branimo, ali nismo se pokolebali, dapače, nastavili smo dalje igrati onako kako smo se dogovorili, došli su na nagradu ti golovi, ono što smo mi znali u zadnji utakmica protiv Hajduka, protiv Dinama da igramo dobro, ja sam stalno govorio bude da se negdje vratilo, evo danas je baš se vratilo i ja sam najsretniji prije svega zbog svojih igrača i naših navijača da su vidjeli dobru utakmicu, evo čestitam još jednom igračima i Osijeka i idemo dalje.